U petom zadatku potrebno je snimiti odzive na promjenu ulaznog napona koji sadrži dvije skokovite promjene. Dakle, prva je 10 s od t, a druga je minus 5 s od t minus t sin. I to moramo napraviti uz korištenje jednog bloka step. I naravno, potrebno je zbog toga što drugi skok nastupa u trenutku t sim, vrijeme simulacije je potrebno produljiti na dvostruki iznos, tako da se vidi i ta prijelazna pojava. Kako je to moguće napraviti s jednim step blokom? Otići ćemo odmah u Simulink i otvoriti blok step. Dakle, primijetite da je u prvoj varijanti step time bio postavljen na nulu. U tom slučaju smo imali funkciju koja je bila 10 s od t. U ovom tu drugom slučaju, dakle, iskoristit ćemo i initial value, dakle početnu vrijednost ovog ulaznog signala. Zašto je to zgodno iskoristiti i zašto se to zapravo najčešće uvijek radi kad trebate dvije skokovite promjene? Pa vrlo često su, dakle, početni uvjeti sustava takvi da će i ova početna vrijednost u trenutku nula, ukoliko simulacija počinje od trenutka nula, dakle, uzrokovat će opet nekakvu skokovitu promjenu ulaza, a time će i izlaz odreagirati na to. I nakon toga u nekom drugom trenutku uzrokujemo novu skokovitu promjenu i u tom slučaju, dakle, taj novi trenutak je t-sim, dakle, to piše ovdje, znači druga promjena se događa u trenutku t-sim. Dakle, početna vrijednost će sad u ovom slučaju biti 10. Dakle, to je ovih 10 s od t i ovo će nastati po defaultu, to smo rekli. Dakle, u trenutku 0, ako simulacija kreće od 0, će ulazni napon zapravo iznositi odmah 10 volti i time će izlaz odreagirati kao da je nastupila skokovita promjena tog ulaza. A u trenutku t sim će se dogoditi nova promjena i ta promjena je iznosa minus 5. Dakle, ako smo početnu vrijednost postavili na 10, onda će, dakle, konačna vrijednost biti jednaka 5. Dakle, ako je promjena minus 5, 10 minus 5 je jednako 5. Za verifikaciju možemo postaviti osciloskop na ovu tu liniju ulaza. Dakle, ja ću recimo iskopirati ovaj ovdje. Nazvat ćemo ga uvod T. Uvod T već postoji. Da vidimo gdje smo stavili uvod T. Aha, uvod T je ime ovog bloka step. Pa ćemo recimo ovog nazvati kao trik dodate ovdje nekakav razmak i još neki znak, samo da se ime razlikuje od ova dva bloka. Vrijeme simulacije, dakle, je dvostruko. Dakle, dva puta t sim. Ovaj max step size možemo ostaviti na ove vrijednosti, tako da imamo istu preciznost po jednoj prijelaznoj pojavi. Iako je to dovoljno precizno i da smo povećali dvostruko taj maksimalni korak. Dakle, sad bi trebali imati 20.000 točaka tokom ove simulacije. Samo malo, ovdje se trebalo promijeniti također na ovom tu mjestu. Dakle, sim apply, to je stop time. Vidjet ćemo zašto mi tu ne piše. Dakle, da vidimo kako izgleda taj ulazni signal. Dakle, primijetite, malo ćemo promijeniti ove osi, pa ćemo staviti recimo od
minimalna vrijednost 0, a maksimalna recimo 12, da se vide bolje ove prijelazne pojave. Dakle, u trenutku 0 imamo skok na 10 i u trenutku 20 milisekundi imamo skok za minus 5, dakle na vrijednost 5. Prema tome, to je ovaj signal koji je zadan izrazom 1,20, 10 SOT minus 5 SOT minus tesin. Možemo pogledati kako je na tu pobudu odreagirao UC. Dakle, ovdje imamo od prethodno sačuvane postavke osciloskopa, pa najlakše je stisnuti ovdje autoscale. I primijetite ovdje da nemamo nadvišenje, to znači da nismo promijenili parametre, odnosno u zadatku piše da simulacije treba provesti uz originalni iznos otpora R. Mi smo ovdje eksperimentirali u prethodnom videu sa odzivima, pa ćemo ponoviti još jednom ovu simulaciju. Pogledajmo sad ove odzive, tu smo dobili ono navišenje originalno od 8% i isto to navišenje možete vidjeti ako bi računali ovdje u ovu negativnu stranu. Poanta dakle ovog zadatka je bila da vidite kako se može konfigurirati ovaj blok step tako da se postignu s njime dvije skokovite promjene. Još ima napomena u tom zadatku da u slučaju da imate samo jednu skokovitu promjenu, dakle 1,8 to je samo 10 SOT, to se može realizirati blokom const, dakle izvor konstantne vrijednosti. Pod uvjetom naravno da simulacija kreće od trenutka T0. Dakle, to vrijedi i u ovom slučaju, to možemo iskoristiti samo ako simulacija zaista kreće od 0. Inače, s jednim blokom step ne bi bilo moguće realizirati ovakav izraz. Pa ćemo još pokazati, dakle, vratiti se na onaj prvi slučaj. Za sad ćemo ovaj blok step maknuti. Ctrl X stisnete i da ga sačuvamo, stavite ga ovdje negdje sa strane. Ctrl V. Inače, kad obrišete ove žice, onda bi se sve obrisalo ove koje vidite. Pa je ovo malo jednostavniji način. I pronađemo pod sources blok konstante. Constant se zove. Stavimo ga ovdje. Dakle, iznos na njega namjestite 10 i ako simulacija kreće od 0, dakle, to će opet prouzrokovati slučaj skoka tog ulaza. Dakle, ako je krenuo od 0, sasvim je svejedno, izlaz, početno stanje izlaza je 0. Prema tome, odreagirat će se na način kao da je tu 10. Kao da tu piše funkcija 10 SOT, što zapravo i jest ako simulacija kreće od trenutka T jednako 0. Samo da vidite. Dakle, vrijeme simulacije je ostalo na onom dvostrukom iznosu. Iz 0 skok na 10 i recimo UC da vidite još jednom. Samo je sad produljeno ovo stacionarno stanje. Pa naravno ove karakteristične vrijednosti su iste. Eventualno struja IOT još da se to vidi za podsjetnik. I time bi ovaj dio rješenja zaključio.